Danas smo ovdje imali utrku, to jest dvije utrke. Prva utrka se boduje za naš subkup Kvarnera, VOP subkup Kvarnera. Na njoj je prisustvovalo 42 prijavljenih. Nakon toga, nakon proglašenja, nakon svega smo imali humanitarnu regatu humanitarnog karaktera gdje je prisustvovalo još plus 14 djece iz doma iz Lovrana Ivane Brlić Mažuranić. Znači na toj utrci je bilo još 14 djece i nakon toga evo upravo sad nam startaju odrasli. Svi koji su nastupali na prijašnjoj regati nastupaju i u ovoj tu regati humanitarnog karaktera. Danas smo se okupili ovdje, ovo je druga po redu sup regata. Prošle godine je bila prva, druga, nastojat ćemo da ovo bude tradicija. Hubo, sup, VOP, klub iz Opatije, udruga Srce za nju. Organizirali smo se, danas smo pozvali i djecu iz doma Lovran, koja su jako važna i bitna. Naša ljubav je traje i s njima smo se družili od Uskrsa do sada, organizirali smo izlete. Danas smo ih pozvali da budu zajedno s nama na ovoj regati ovdje. Što znači? Znači idemo sportom do zdravlja.